Bio sam na svečanoj liturgiji, arhijerejskoj liturgiji, Božić ću postaviti u krugu svoje vlastite familije, najradosniji kako se može proslaviti na ovaj divan i radostan dan utjelovljenja Gospoda Boga našega Isusa Krista. U Zagrebu ste? Tako je, da, Zagrebčanica. Dobro. Što se priprema evo danas za ručak božićni? Pa priprema se ono najbolje što se ima, znači nakon posta, to je najradosniji, znači, praznik i za nas to se na trpezu se stavlja ono najbolje što imamo. Svaka porodica stavlja ono što je najbolje u tom trenutku što ima. Što će to biti? Kod vas konkretno? Znači, tradicionalno se stavlja nekako pečenje, stavlja se kolači, stavlja se, znači, naravno tu je i ovaj svijeća i kao simbol Božje svjetlosti. I stavlja se i pogača koja se lomi među ukućanima i tako postoje različiti običaji koji su vezani za to. Sami ste na misiji, a gdje je familija? Oni su doma? Oni su bili, znači, sinoć na Badnjaku, na liturgiji sinoć, tako da evo, ovaj put sam ja došao sada. Metropolit je održao sjajan govor. Metropolitov govor je odličan i zbilja u istinu me dirnuo u srce. Jednostavno, to je ono što svaki čovjek treba da prepozna, mir prema svome najbližemu i mir prema najudaljenijemu. I rekao jednu rečenicu na kraju, dobro sam zapamtila, mir svima u ovoj prekrasnoj zemlji. Da, slažem se, mir svima, ne samo u ovoj zemlji, nego širom svijeta. Evo, to je, mislim, najpotrebnije i mislim da svi ratovi trebaju biti samo u muzeju i nigdje više. Ali naglasio je u prekrasnoj zemlji. Tako je, da. A naša zemlja je predivna i prekrasna, to je sigurno. Hvala lijepa. Molim lijepo.